Naš gospodar je blizu nas, njegova milost je blizu nas, njegov makfiret, njegov oprost je blizu nas, ali je potrebno da mi dignemo ruke i da učimo gospodaru dove. Nema čovjeka bez problema. Svako danas ima nekakav problem, ali jedno je sigurno, rješenje je u dovi. Onaj koji ima problem u školi, na fakultetu, rješenje je u dovi. Onaj koji ima problem sa zdravljem, rješenje je u dovi. Onaj koji ima problem sa imetkom, rješenje je u dovi. Onaj koji ima problem u porodici, rješenje je u dovi. Zatraži od Allaha ono što ti treba, a zatim uradi sve što je do tebe i vidjet ćeš kako dolazi rješenje. Onaj ko se Allaha boji, on mu daje izlaz iz svake situacije.